Udruga Savez Hrvata u Mađarskoj 29. kolovoza u Kulturnom i sportskom centru Josip Gujaš Đuretin održala je svoju redovitu godišnju skupštinu. Za sastanak je bilo predloženo 6 točaka dnevnog reda. Budući da za 10.30 sati kada je bila sazvana skupština nije imala kvorum, ona je ponovno sazvana s istim dnevnim redom na istom mjestu u 11 sati. Srdačno vas pozdravljam na današnjoj skupštini i hvala vam lijepo što ste se odazvali. Kako je predsjednik Saveza Hrvata u Mađarskoj, Joso Ostrogonac, izvijestio članove, prema popisu imenika nazočnih, skupštini je nazočilo 97 članova. Skupština je prihvatila dnevni red, izvješće o radu u 2019. godini, financijsko izvješće za 2019. godinu, izvješće o neprofitnosti, radni plan za 2020. godinu, financijski plan za 2020. godinu i razno. Tako mislim, više nas je nego ranije na nekim skupštinama, unatoč radnog dana, pandemije i tako dalje. Nažalost, mnogi su se još i juče rekli da ne mogu doći, ne smiju ljudi krenuti, to što je normalno. Ipak, dakle, blizu 100 nas je bilo danas ovdje u Martincima i sve one dnevne točke koje smo predvidjeli u relativno kratkom vremenskom roku smo to uspjeli obraditi. Članovi su bez pitanja i rasprave jednoglasno prihvatili izvješća i radne planove Saveza u prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj i petoj točci dnevnog reda. Kod 6. točke razno, predsjednik Hrvatske državne samouprave Ivan Gugan je izvijestio Skupštinu o planiranom programu Dana Hrvata, koji će ove godine biti održan u Budimpešti. A glasnogovornik Hrvata u Mađarskom parlamentu Jozo Soga o popisu pučanstva 2021. godine. Nažalost, to treba administrirati. Dakle, svakako treba, ako bude popis pučanstva, svakako se trebamo izjasniti da to smo. To tako ide, ali što je za neke prirodno da smo Hrvati, to možda za druge nije. A naročito ako nije prirodno to za ono koji popisuje ljude, jel? Pučanstvo, pa i ne želi to upisati, na to se osvrnuo glasnogovornik na kraju, da na to trebamo pripaziti. Teško je to, znam da će biti jako teško, jer ako nema brojčanost, onda smo gotovi. Mislim da kod nas ima dosta puno ljudi, Hrvate koji su jako aktivni u takvim radovima i dosta su mladi i znaju se baratati, mislim, laptopima i onda njihovu pomoć ćemo tražiti. Dopustite mi u ime lokalne samouprave, Hrvatske samouprave i ustanove Josip Gujaš Đuretin, do najtoplije vas pozdravljam. Ovogodišnjoj redovitoj skupštini Saveza Hrvata u Mađarskoj domaćin je bila mjesna i Hrvatska samouprava Martinci. Oni se već sada pripremaju za nadolazeći popis pučanstva u 2021. godini. To kod nas nije naučilo biti problem, to mi rješimo, kao i samouprava, kao i naše seanštvo, oni se primaju to. Eto sada, prošli put smo bili 460, oro smo bili, i ja nadam se da bit ćemo i sada, da neće biti problema ništa. Najvažniji ovogodišnji zadatak Saveza Hrvata u Mađarskoj i svih hrvatskih samouprava u Mađarskoj jesu pripreme za popis pučanstva.